Danas ćemo pripremiti izuzetno učinkovitu prihranu za sadnice krastavca, paprike, rajčice, tikvica i drugog povrća. Krastavci će nevjerovatno brzo rasti. Sastoji se od 3 jednostavna i pristupačna sastojka, a priprema traje samo 1 minutu. Kvasac, često zanemaren kao biljna prihrana, izuzetno je bogat fosforom, kalijem i kalcijem, te prirodnim biljnim hormonima koji potiču razvoj korijenovog sustava i jačaju imunitet biljaka. 1 žlicu kvasca usitnite u mlincu za kavu kako biste dobili prah koji ćete pomiješati sa 2 litre vode. Zatim u vodu dodajte 1 žlicu kurkume. Kurkuma sa svojim antibakterijskim svojstvima štiti biljke od štetnih mikroorganizama, jačajući njihov imunološki sustav. Na kraju dodajemo žlicu šećera kao izvor brze energije za biljke, potičući metabolizam i rast. Smjesu ostavljamo 24 sata na sobnoj temperaturi, nakon čega je procijedimo. Razrijedimo je sa 4 ili više litara vode, ovisno o količini korištenih sastojaka, te koristimo za zalijevanje biljaka svakih 15 dana. Prijatelji, ne zaboravite pogledati naš sljedeći video. Hvala vam na pažnji. Pozdrav!